U sportskoj dvorani Sutinska Vrela u organizaciji kluba Rock'n'Roll gimnazija održano je Europsko juniorsko prvenstvo za mlađe i starije juniore te svjetski kup seniora B kategorije u akrobatskom rock'n'rollu. Imamo i 17 država natjecatelje, imamo 40 parova u kategoriji mlađih juniora, 42 u starijima i 39 parova u seniorima B. Na natjecanju je sudjelovalo 139 natjecatelja koji dolaze iz Austrije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Češke Republike, Finske, Francuske, Italije, Mađarske, Njemačke, Poljske, Rusije, Slovačke, Slovenije, Švedske, Švicarske, Ukrajine i Hrvatske. Natjecanje je privuklo velik broj publike, ali i bivših natjecatelja. Mislim da rock'n'roll lijepo napređuje, a naročito se udošeljujem kad vidim i vaše hrvatske parove koji su svake godine inovativni, svaki put nešto novo, i moram i to da kažem da i slovenski i hrvatski parovi imaju neki drugi odarski nastup. To zna, teško ću vam na hrvatskom obrazložiti, ali malo smo drugačiji, to me vrlo veseli, zato što smo uvijek rekli da je ples ono prvo, a i akrobatika, nismo daleko iza najboljih svjetskih plesača i mi i Hrvati, tako da ja se oduševljam, ovaj večerni finale će biti zbilja zgodan. Pa djece ima sve više i više i to mi je drago da se odlučuju za akrobatski rock'n'roll. Sve se mijenja, naravno, akrobacije su sve teže, pleše se sve brže i brže, tako da i sport napreduje. Это очень большая любовь к спорту. Да, главное любить то, что чем ты занимаешься, и тогда успех всегда придет, обязательно. У ovih 17 godina koliko sam u ovom sportu, dva put sam bila pobjednica svjetskog kupa, jedan put vice prvak Europe, 11 puta državna prvakinja i pobjednica na kupovima Hrvatske i kvalifikacijskim turnirima. Ja sam Silvio Golubić, danas sam u funkciji observera na natjecanju. Ovo je moja supruga Kristina. Prije nego sam se počeo baviti suđenjem i observerskim dužnostima, smo zajedno plesali. 2006. smo pobjedili na jednom ovakvom svjetskom kupu i 2007. smo bili prvi na svjetskoj rang listi. Možda se promijenilo u nekom smislu kvaliteta samih akrobacija. Bile su i tada teške akrobacije, kvalitetne i sve, ali sad na ovom visokom nivou sa novim sudačkim sastavom i ovim ocjenama, i to sad je to malo na višoj razini, ja mislim, i tu u ovoj osnovi B razreda i u članskom razredu. Program je počeo pred natjecanjima u kategoriji mlađih juniora do 14 godina i starijih juniora do 17 godina. Pogledajte nastupe naših natjecatelja. Da smo super plesali, inače malo slabije plešemo, ali danas ja mislim da smo žestoko. Filipe, si imao tremu? Pa uvijek imam malu, ali ne preveliku. Jel ti je ovo prvo europsko natjecanje? Da, prvo europsko. Mislim da smo plesali super, ali mogli smo i bolje. Dominik, koji su ciljevi, koliko daleko želite dogurat? Pa naš cilj je polufinale, ali nadamo se da ćemo ući i potrudit ćemo se što više. Prvenstvo i najboljih 30 parova je na današnjem natjecanju, tako da velika je konkurencija.
Spremni smo, uvijek može biti bolje naravno, ali sve u svemu je bilo dobro. Pa mislim da je bilo odlično. Zadovoljna sam jako. No a što ti misliš, koliko daleko ćete dogurati, kako su očekivanja? Bilo je ok, bilo je super. Mislim da imamo još mjesec napred, da možemo još puno bolje, ali bar 4 finala očekujemo, ali bilo je ok. Zadovoljan jesam, može bolje naravno, ali evo nadamo se prolasku dalje i vidit ćemo što nas čeka. Hrvatska će ove godine dogurati do 200 registriranih natjecatelja u Svjetskoj federaciji, ali zanimalo nas je kako hrvatski natjecatelji konkuriraju na međunarodnoj sceni. Hrvatska trenutno u Svjetskoj federaciji, u VRC-u, kotira prilično dobro, što po broju natjecatelja kojih imamo, ja mislim treća smo nacija po nekakvom broju koji imamo registriranih u Svjetskoj federaciji, a jednako tako i po rezultatima koje naši natjecatelji postižu na međunarodnim natjecanjima. Na natjecanju su sudjelovali suci iz Slovenije, Rusije, Poljske, Švicarske, Mađarske, Francuske, Finske i Hrvatske. Priupitali smo ih što će ocjenjivati i kako su naši natjecatelji prošli u prednatjecanjima. Kod natjecanja se ocjenjuje najviše osnovni korak, plesne figure i koreografija. Znači sve, ali cjelokupan dojam, dresovi, znači sve to ulazi u tu jednu ukupnu ocjenu. Neki su možda mogli malo bolje proći, možda su mogli i malo bolje otplesiti. Tako da, ovdje je 7 sudaca, 5 sudi uvijek svaku kategoriju od ovih juniora i kako suci kažu, tako je uglavnom, ne? Objektivni su. Svjetski kup B kategorije doveo je svjetsku elitu u Zagreb, pa su tako našim predstavnicima konkurirali prvih 8 od prvih 10 natjecatelja sa svjetskog ranga. Ana Silaj i Alen Mikić se od 2014. godine natječu u B kategoriji, a 2015. godine bili su ukupni pobjednici svjetskog kupa, te 2016. godine su bili drugi. Ove godine održan je samo jedan svjetski kup u Krakovu i tamo su bili drugi. Ja ne volim baš tako o tom pričati, svašta se ovdje može desiti tokom cijelog dana, puno je rundi, ali za sad evo smo prvi, za sad jesmo favoriti, tako da vidjet ćemo šta će biti još 2 runde. U kasnim popodnevnim satima održalo se službeno otvorenje programa, nakon kojeg su krenula finalna natjecanja mlađih i starijih juniora, te svjetski kup seniora B kategorije, koji su se natjecali u plesnom i akro programu. Pogledajte finalno natjecanje u kategoriji mlađi juniori u kojoj su najviše dominirali natjecatelji iz Ukrajine. Наверное, нет такого секрета. У нас единственное есть, что мы... У нас очень большой сезон, мы начинаем соревноваться от февраля и заканчиваем в декабре. Летом 1 месяц перерыва. И тренируются наши дети по 5-6 дней в неделю. То есть у нас есть дом, школа, тренировки. Очень мало времени на личную жизнь.
pogledajte rezultate natjecanja u kategoriji mlađi juniori. Да, естественно, потому что мы шли к этому около 5 лет, и когда мы знали, ну, узнали о том, что мы первые, это просто было счастье, ну, мы были безумно счастливы. У финалу категории «Старые юниори» пласирали су се хрватски натјецатели Ноа Лилих и Полина Рикова. Погледајте наступ наших натјецателја. Pogledajte rezultate natjecanja u kategoriji stariji juniori. Это для нас счастье, еще один пройденный этап. Вот, мы стали на уровне выше. Seniori su se natjecali prvo u plesnom, a potom i u akroprogramu, u kojem su morali izvesti barem 6 akrobacija. Pogledajte kako to rade najbolji natjecatelji u Evropi. Pogledajte rezultate natjecanja svjetskog kupa u B kategoriji. Pa dosta nam, znači, stvarno jako smo sretni zbog ovoga, ne znam što mi rekla više. Ovo nam strašno puno znači, jer Imali smo jako tešku godinu, puno ozljeda, nekakvih bolesti i svašta nešto je bilo i nikako nismo mogli se sastati sa našom pravom rutinom. Tako da sad smo se napokon vratili, u dobrom smo treningu i jako smo zadovoljni današnjim nastupom. Bilo je puno kvalitetnih parova, velika konkurencija. Za nas Hrvate najvažnije je što je naš par Miki Silaj pobjedio u kategoriji B. Stvarno su bili vrhunski, oni su legende hrvatskog sporta sa toliko osvojenih 4 svjetska prvenstva, 4 europska i bezbroj pobjeda na svjetskim kupovima. Isto tako par je peto mjesto osvojio Noa Lilih, Polina Rikova, fenomenalan rezultat. Hrvatska se može pohvaliti da spada u 4 do 5 vodećih zemalja u Europi u akrobatskom rock'n'rollu. Naši natjecatelji imali su težak zadatak, ali možemo biti ponosni na naše natjecatelje iz Petrinje. Hrvatski predstavnici Ana Silaj i Alen Mikić postali su prvaci svjetskog kupa za seniore u B kategoriji u Zagrebu. Za kraj, pogledajte njihov nastup. Yeah.
Bravo, bravo.